Otvoreno, vez da je Luna Đugani završila u bolnici na operaciji sve ostavilo čudu i iznenadila sada nakon izlaska iz bolnici i oporuka su glasila otkrila u čemu se radi. Luna je istaka da su mnogi bili zabrinuti za nju. Zahvalila se doktoru koji je sve odradio kako treba, ali da je sve u redu sa njenim zdravstvenim stanjem i ovim putem apelovala na žene i devojke da obavezno obavljaju preglede. Moram da se zahvalim svima, posebno doktoru koji je sve uradio kako treba. Hvala svima puno, baš su me pazili. Što se tiče moje intervencije, nema razloga za brigu i ja sam stvarno dobro, došla sam kući. Ove video sam odlučio da snimim jer mislim da je danas važno da postićemo devojke žene kao što je mene jedna žena koja je prošla kroz haos sa promenama na dojkama. Ona me je posjetila da odim na pregled na koje redko ko ide, a jako je važno, rekla je Luna pa nastavila. Ne morate da imate simptome da postoje neke promjene. Ja sam tako otišla unutra zvuk dojke, redano idem, imala sam situaciju u porodicu i mamo je to imala. Doktorka mi je našla promjenu, rekla mi je da to ne mora da bude ništa loše, ili da može da bude nešto što mora da se prati.